Povodom Svjetskog dana zaštite okoliša, kojim se obilježava godišnjica konferencije Ujedinjenih naroda u Štokholmu 1972. kada je usvojen program zaštite okoliša, organizacija World Wide Fund dodijelila je povelju Give to the Earth nacionalnom parku Sjeverni Velebit. No još 1978. godine Velebit je UNESCO-vom poveljom postao dio međunarodne mreže rezervata biosfere. Nakon 3 godine i cijeli masiv koji se prostire na 2000 četvornih kilometara proglašen je parkom prirode. 1999. sjeverni dio Velebitskog masiva je, zbog svojih iznimnih prirodnih ljepota, proglašen nacionalnim parkom. Geološki sastav parka vrlo je zanimljiv. Najveće područje zauzimaju jurski vapnenci, a reljef karakteriziraju krški fenomeni poput dubokih jama okruženih oštrim isturenim vapnenačkim stijenama koje se izdižu iz šumskog pokrova, te krških udolina takozvanih duliba. U jednoj takvoj udolini, Modrić Docu, na prijedlog botaničara Frana Kušana, 1967. godine osnovan je botanički vrt s botaničkim rezervatom. Ovdje se na velikoj nadmorskoj visini nalazi jedinstveno stanište rijetkih, zaštićenih i endemskih biljnih vrsta. Na visini od 1500 metara, među kamenim blokovima i na stijenama, rastu uskolisni sunovrat, alpski kotrljan, planinski likovac, kitajbelov jaglac i planinčica. Osobita vrijednost ovog botaničkog vrta jest manje poznata endemska vrsta hrvatska gušarka, koja raste na sjeverozapadnom dijelu Dinarskih planina, a karakteristična je upravo za Velebit. Nalazimo je na pukotinama stijena i u kamenim vrtačama. Velebitski botanički vrt skriva još neke osobite stanovnike, poput Lacerte horvati, endemske velebitske gušterice. Kamenite obronke vrtače na zapadnom dijelu botaničkog vrta obrasta bor krivulj, Pinus mungo, koji ovdje raste kao grm polegnutih grana, čiji se vrhovi uzdižu u luku, čineći klekovinu, karakterističnu zonu niskorastućeg drveća. Guste travnjačke zajednice botaničkog vrta čine oštra i crvena vlasulja, Festuca bosnijaka i Festuca rubra. Nažalost, biološka raznolikost ovog botaničkog vrta nije sustavno obrađena, a podaci o biljnim i životinjskim vrstama koje ga čine nedostupni su ili sadrže vrlo malo podataka. Uključenjem Velebitskog botaničkog vrta u međunarodni projekt očuvanja krških staništa, stručnjaci bi uskoro morali provesti detaljna istraživanja, kako ne bismo samo uživali u njegovoj ljepoti, već i stekli više znanja o jedinstvenoj biološkoj raznolikosti Velebita.